Zeusovo blago. Tih 14 nevjerojatno lijepih, iznimnih, jedinstvenih posuda iz Rimskog carstva dolazi na aukciju u Sotheby's. Bila sam tamo kao zastupnik muzeja u Puli i hrvatskih interesa. Dugo sam radila na tome, savjetovala sam se sa vrhunskim stručnjacima i za to rimsko razdoblje i za srebro i iz laboratorija, iz Oxfordskog laboratorija, tako da sam uspjela za Hrvatsku nabaviti laboratorijsku analizu ostatka zemlje koja je još bila na tim minimalna jer su bili čišćeni. I to je bilo jako važno za dokazivanje da potječe sa tla u Barbarigi, negdje od tih rimskih vila. Međutim, nažalost, nismo uspjeli. Ja sam puno to na tome radila. Čak sam se možda bila približila istini. Ja još uvijek vjerujem da je to s područja Hrvatske nestalo. Jer su mi prijetili u Londonu da će mi se dogoditi jedna saobraćajna nesreća kao slučajno i da ću poginuti pod podzemnom željeznicom ako se ne ostavim tog istraživanja. Meni je to bilo smiješno, a ta osoba koja mi je to rekla je rekla, to nije smiješno. Ja sam rekla, ja sam samo povjesničar umjetnosti, ja nisam nekakav detektiv ili neko koji istražuje ko je odnio. Meni je važno dokazati kao povjesničar umjetnosti da je to sa područja Hrvatske. Dakle, to je bio jedini moj susret sa detektivskim istraživanjima jednog dijela.